afera opet nova u Varaždinu, opet naš gradonačelnik, opet nekakve sumnje u kaznena djela, opet nekakve ucjene, a mislim da njemu kao gradonačelniku to nije trebalo. I sad, zašto je to jako osjetljivo i bitno? Zato jer vi imate situaciju da on doslovce čovjeku koji je tražio nekakve, da uopće sad neću spominjati ko je to, nebitno, građanin grada Varaždina, da je tražio određenu građevinsku dozvolu za garažu. Zamislite da je za kuću ili zamislite da je došao neki investitor pa tražio za tvornicu. On čovjek uveli da će on vjerojatno dobiti tu dozvolu uz uvjet da 20.000 eura, ako sam ja dobro to vidio, uredi tamo nekakav stan. Znači, možda je to nekome nebitno, ali mi moramo znati da je to kazneno djelo. Sad mi imamo jednog gradonačelnika koji ostaje još gradonačelnik, mi sad imamo izbore za gradsko vijeće, mi smo u zadnji dan danas u kampanju, u nedjelju su izbori, ja mu to ne želim, ali ja se ne bi uopće čudio da nam danas ili sutra neko uhapsi gradonačelnik.